Doma sam se oselio kad sam napunio 19 godina, dakle godinu nakon srednje škole sam pauzirao, onda sam došao u Zagreb da bi upisao studij koji sam želio. Živim i dalje s roditeljima, druga sam godina faksa i malo mi je teško raditi dovoljno da si platim rentu u Zagrebu. Odselio sam se od svojih prvoga zato što sam htio svoj mir. Malo se maknuti od tog svega nekog ugnjetavanja napornog. I evo, sad malo high life. Odselio sam se u Beč zbog studija i onda sam bio 4 godine u Beču, tamo sam živio u stanu sa cimerima. I onda kad mi je počeo faliti Zagreb, vratio sam se u Zagreb i kupio kombi i putovao u kombiju po Europi i živio u kombiju. A onda mi je to postalo dosta nestabilno, ja sam zapravo se preselio u stan u Zagrebu sa cimerima i evo jednog od mojih cimera. Ja sam se odselio prvi put u Španjolsku prošle godine, tamo sam pisao diplomski rad u Valenciji 6 mjeseci. A nakon toga, evo sad prije koliko već, 3-4 mjeseca uselio sa Sveborom i još 2 cimera u stan ovdje kod Petrove. Sa odlaskom u Beč prvi put odlazim, ajmo reći, od doma na dulje i tamo živim u VG-u 4 godine. A VG je zapravo zajednica više ljudi koji žive u istom stanu, obično većem stanu i dijele troškove stana. Mislim da je jako dobro iskustvo otići odselit se i ne živjeti sa roditeljima i da pa će čak i živjeti vani. Mislim, ja bih preporučio svakom da ode živjeti van, zato što mislim primarno će shvatiti dosta brzo šta zapravo ima doma, šta možda ne zna. Plus, život kada si sam, kada se osamostališ, kada, kako da kažem, roditelji te neće pitati svaki dan šta ćeš jesti ili kada dolaziš doma i tako dalje. To sve zajedno dosta definitivno me promijenilo, razvilo kao osobu i mislim da je to bitno doživjeti. Dugo sam razmišljao o tome da želim kupiti kombi i puno putovati, već jedno 7 godina i prije 3 godine sam rekao ajmo stvarno početi na tome raditi i nakon što sam 2 godine svirao na ulici i štedio za kombi, došao je trenutak kad sam imao dovoljno novaca i onda sam zapravo jako brzo kupio kombi i 2 tjedna kasnije selio iz Beča i počeo graditi kombi. Nakon 2 mjeseca gradnje sam otišao na prvi put u Italiju i onda sam zapravo nekako od 4. mjeseca do 9. mjeseca 2024. više manje non stop putovao. Život u kombiju dok sam putovao je bio super i uzbudljiv, ali kada sam zapravo pokušao živjeti u kombiju u Zagrebu dugoročno, shvatio sam da mi zapravo ipak treba neki moj pravi mir u obliku stana, u obliku mjesta gdje sam uvijek siguran, gdje sam, ajmo reći, svoj na svom. Ali definitivno mislim da sada nekako naginjem tome da bi više htio putovati u kombiju, a zapravo bi u Zagrebu htio živjeti u stanu i to sam zapravo odlučio u prvom mjestu kada sam se preselio u stan sa 3 prijatelja. Odluka da se odselim od roditelja je došla veoma spontano. Javio mi se moj prijatelj Svebor, pitao me, hej, ti sad imaš posao, jesi razmišljao možda o tome da se odseliš? Ja rekao, pa ne, ali evo sad kad kažeš mogo bi. I u manje od mjesec dana smo našli stan, cimere i uselili se ovdje u stan. Prva i reakcija kod mene doma kad sam rekao, hej, odselio bi se, otišao bi u neko cimerstvo je bila zašto bi davao nekome novac za rentu. Mislim da vani kad pogledaš ljudi žive u renti cijeli život i uopće ne trepnu u veze toga. A kod nas use nas je poda se, ako nemaš svoj stan ili svoju kuću kao ko si ti ko čovjek. Ali jednom kad skužiš, aha čekaj, stvarno nije toliko skupo ili stvarno je okej ne imat svoj stan već sa, 25, 26, onda kreneš drugačije razmišljati i skužiš što se sve može. Ne znam, trebamo nabaviti, ja bih htio riješiti ovaj tepih. Kao to me živcira. Trebamo ga zalijepiti ako išta. A ja bih kupio drugi, neki temu tepih. Koji je onak easy clean. Easy clean temu tepih. Ja bi da bude neki jednobojan tepih. Stari moj. Ti si popušio lovca, to nisam skužio. Ispričavam se. Pa cimeri su zapravo super. Super je kad su tu, super je kad ih nema. Znači, pogotovo mislim da bi netko poludio kad bi konstantno bio sa istim ljudima, pogotovo još kad radiš i od doma i kad živiš u ovom stanu.
Ali ne, zapravo, super jer imamo jako različite stilove života, tako da zapravo dovoljno je dinamično i dovoljno se razlikujemo da si ne budemo konstantno naporni, što se stalno viđamo. Mislim da je jako bitno iskužiti i shvatiti, aha, čekaj, ne, nije samo tvoj način ispravan, nisu samo tvoje želje bitne, nije samo tvoj cilj i ideja toga kako neki stan funkcionira jedino ispravno. Život se dogodio, došao sam ovdje, za sad sam tu, gdje ću biti za 5 godina, nemam pojma. Pa, za sad funkcionira, za sad je okej. Odselio sam se prvi puta od doma prije nekih 5 godina, radi toga što sam odlučio da pronađem neku novu sredinu. Odselio sam se iz Bosne u Njemačku zbog boljeg života prije 10 godina i trenutno sam u Splitu. Prvi put sam se odselila s 18 godina iz Splita u Zagreb, a sad nakon 3 pune godine selim se nazad doma. Moja velika želja je bila, imaš 18 godina, pun si ambicije, pun si snage, pun si živosti i stvarno želiš se maknuti iz svog grada, želiš otići dalje i baš sam specifično birala fakultet kojeg nema u Splitu, tako da sigurno idem u Zagreb. Ja sam došla prvi tjedan i odmah, pogodila me sve. I taj veliki grad koji sam htjela me pogodila i svi ti novi ljudi su me pogodili, novi fakultet, sve novo, samo jedan put se srušilo na mene. I kasnije kad sam se prilagodila, kad sam se našla, kako je vrijeme išlo, tako sam i ja shvatila da to možda ipak nije za mene. I meni su zapravo po putu konstantno išli na živce ljudi koji su mi sa strane govorili pa čekaj da se malo navikneš, čekaj da se zaljubiš, pa će ti se na kraju Zagreb svidit, pa ćeš ti na kraju tu i ostati cijeli život. Ne zna niko kako će mi biti, ne zna ni ja sama, ali sigurno ne zna neko ko nisam ja ili ko nije neko ko me jako dobro poznaje. Danas mi je stvarno drago što sam dogurala fakultet do kraja i što sad s mirom zatvaram to i sad idemo u nešto novo. Ne bi se nikad preselio iz Splita u Zagreb. Zašto? Ne znam, ovdje mi je lipo. Preselila bi se iz Splita u Zagreb zato što sviđam se tamo način života. Ne bi nikad. Ovamo sunce, more, gori pali loše. Ovdje lipota, vidite, ovdje ima turista, ima za upoznanje, ima svašta. Split mi je uvijek dom i uče i ostati. Možda ako nađem momka, ako mi se stvori karijera u Zagrebu, možda ostane, ali ovako za sad mislim da je Split. Osjećam se kao da je povratak u Split novi izazov. Zagreb je bio prije mjesto gdje sam ja imala obaveze i gdje sam ja živjela up-cap, a Split je bio mjesto moga odmora i bez razmišljanja. A sad je Split i jedno i drugo. I ja sad trebam doslovno u Splitu stvoriti svoje obaveze i krenit iz neke nule. Izazovnije je. Izazovnije definitivno, ali ja sam, na primjer, ti poslove koje definitivno u početku treba malo me vodit i mislim da zbog toga mi je Zagreb bolja opcija. Pa definitivno. A onda kasnije kad se nađem, pa možda isto da radim sa nekim vanjskim firmama, ali da sam locirana u Splitu, to bi mi bila savršena opcija. Pa mislim da bi za mene bilo pametnije da sam negdje gdje će me ljudi učit, ali šta ću ja, kad sam tvrdoglava. Ali dobro, aj neka. Evo, nek mi život pokaže da sam falila. Da. Ako se usudi. Ako želiš uspjeti u bilo kojem području svog života, to možeš na bilo kojem mjestu, bitno je samo kako se ti osjećaš u sebi. Znači, da sam u Parizu i da se osjećam loše, ne bi napravila ništa od sebe. A ako sam, ne znam, u svome kvartu i osjećam se u svome kvartu najbolje na svijetu, ja ću stvarno napraviti sve.